Okupili smo se danas ovdje na početku svete mise ispred ovoga kipa kojega ćemo sada otkriti i blagosloviti. Slavimo danas Majčin dan kada želimo zahvaliti dragome Bogu na svim našim dragim majkama. A u povodu Stepinčevog 125. rođendana otkrit ćemo i blagosloviti kip majke blaženog Alojzija Stepinca, Barbare Stepinac, rođene Penić. I na taj način zahvaliti svim našim majkama za njihovu požrtvovnost, za njihovu nesebičnu ljubav i na sve ono što one čine za nas, a najviše na njihovim majčinim molitvama i blagoslovu. Ovaj kip izradio je akademski kipar Vid Vučak, a upravo će ga naš dragi, preuzvišeni gospodin biskup, monsignor Josip Mrzljak, koji je također iz roda blaženog Alojzija Stepinca i koji je branečak blaženog Alojzija Stepinca, on će izmoliti blagoslovnu molitvu i blagosloviti kip majke Barbare. Želimo, braćo i sestre, da ovaj kip nas podsjeća na zahvalnost prema našim majkama, a i svaka majka koja će prolaziti uz ovaj kip, da se sjeti kako uvijek u poniznosti, u skrovitosti želi moliti za svojega sina, za svoju kćer, da dobi Bog blagoslovi njihovu, odnosno njezinu djecu. A sada, braćo i sestre, zamolit ćemo žene,
majke, bake iz našega Brezarića, otkuda je također i naš blaženi Alojzije Stepinac, koji se rodio 8. svibnja 1898. godine u našem Brezariću prije 125 godina. Zamolit ćemo žene iz Brezarića, majke iz Brezarića, da nam sada otkriju kip majke Barbare. Ajde, Stepina, pretvorite se, znaš. A sada poslušajmo, braćo i sestre, recitaciju našim majkama, koje će izrecitirati naši ovogodišnji prvopričesnici obučeni u naše hrvatske narodne nošnje. Majko, majko naša nebeska, u tebi ima uzor svaka naša majka hrvatska. U svome srcu sa Isusom nosiš svaku našu majku sa njezinim djetetom. Tako je majka Barbara, svoga sina Alojzija, sinu tvom darovala. I mi sebe darujemo, dahom vam srca te hvalimo, pod tvoje srce sklanjamo. Čuvaj naše majke s nama, da idemo naprijed hrabro sa Isusom svakog dana, jer Bog je Otac po svom sinu darovao te nama svima za majku i kraljicu. Može Mitra? Veličamo te, Gospodine, jer ti si jedini svet. Smilovao si nam se i na svijet si poslao svoga sina Isusa Krista, početnika i dovršitelja svake svetosti. On je crkvi poslao duha svetoga branitelja. Duh sveti je glas koji upućuje u otajstva svetosti. On je dah koji potiče na hrabrost i blagost. On je oganj koji vjernička srca ražaruje ljubavlju. On je božansko sjeme što donosi preobilne plodove milosti. Tebe dakle, Gospodine, danas slavimo što si obogatio darovima istoga duha blaženoga Alojzija, komu je na čast i u spomen njegove majke Barbare nastojanjem tvoju slugu izrađena ova bista. Udijeli svojim vjernima da slijede stope Gospodina Isusa Krista, te promatrajući primjer blaženog Alojzija prispiju do mjere uzrasta purine Kristove. Neka riječu i primjerom navještaju evanđelje, spremni da zato evanđelje i krv svoju žrtvuju. Neka danomice nose križ Gospodinov i predano služe tebi i braći. Neka ispunjavaju dužnosti zemaljskog života i prodahnu ga duhom Kristovim, a oči svoje neka uzdižu poput majke Barbare prema nebu, gdje ćeš i ti oče primiti da ondje kralju s tvojim sinom, to te molimo po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Možemo sada formirati procesiju, poći prema župnoj crkvi. Idemo svećenici. Sretan onaj koji te hoće svojom zvati majčicom.
Molimo se, udjeli nam svemogući Bože, neoslabljenim zanosom slaviti ove dane u častu uskrslom Gospodinu, da Kristov spomen bude djelatan u našem životu i radu. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvojemu, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje djela apostolskih. U one dane Filip siđe u grad Samarijski i stade im pripovijedati Krista. Mnoštvo je jednodušno prihvaćalo što je Filip govorio, slušajući ga i gledajući znamenja koja je činio. Doista, iz mnogih su opsjednutih izlazili nečisti duhovi vičući iza glasa, a ozdravljali su i mnogi uzeti hromi. Nasta tako velika radost u onome gradu. Kad su apostoli u Jeruzalemu čuli da je Samarija prigrlila riječ Božju, poslaše k njima Petra i Ivana. Oni siđoše i pomoliše se za njih da bi primili Duha Svetoga, jer još niza koga od njih ne bijaše sišao. Bijahu samo kršteni u ime Gospodina Isusa. Tada polagahu ruke na njih i oni primahu Duha Svetoga, riječ Gospodnja. Naklonosti ne odvrati od...
Čitanje prve poslanice svetoga Petra Apostola. Ljubljeni, gospodin Krist neka vam bude svet u srcima vašim, te budite uvijek spremni na odgovor svakomu koji od vas traži obrazloženje nade koja je u vama, ali blago i s poštovanjem. Dobre savjesti da oni koji ozloglašavaju vaš dobar život u Kristu, upravo onim budu postiđeni za sve što potvaraju. Ta uspješnije je trpjeti, ako je to Božja volja, čineći dobro nego čineći zlo. Doista, i Krist jednom za grijehe umrije, pravedan za nepravedne, da vas privede k Bogu. Ubijan doduše u tijelu, ali oživljen u duhu. Riječ Gospodnja. Gospodin, i Otac će moj ljubiti njega, i k njemu ćemo doći. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Navještaj svetog evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: ako me ljubite, zapovjedi ćete moje čuvati. I ja ću moliti Oca i On će vam dati drugoga branitelja da bude s vama zauvijek. Duha istine kojega svijet ne može primiti jer ga ne vidi i ne poznaje. Vi ga poznajete jer kod vas ostaje i u vama je. Neću vas ostaviti kao siroča, doći ću k vama. Još malo i svijet me više neće vidjeti, no vi ćete me vidjeti jer ja živim i vi ćete živjeti. Onaj ćete dan spoznati da sam ja u Ocu svom, i vi u meni, ja u vama. Tko ima moje zapovjedi i čuva ih, taj me ljubi. A tko me ne ljubi, njega će ljubiti Otac moj, i ja ću ljubiti njega, i k njemu će se očitovati. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Riječima svetog evanđelja uništili se naši grijesi. Braćo i sestre, u ovom odlomku svetog evanđelja koje je zapisao sveti Ivan, dogodio se na Isusovoj posljednjoj večeri. To je zapravo zadnji razgovor Isusa sa njegovim učenicima prije nego što će on podnijeti muku, da će umreti na križu, biti stavljen u grob. Trebalo je učenike ohrabriti, jer postavljali su mu sigurno mnoga pitanja: kako ćemo mi sada bez tebe? A ostalom, oni su razmišljali o tome
kako ih Isus priprema da ovdje na zemlji ostvari svoje kraljestvo. A sada Isus im govori: ne bojte se, neću vas ostaviti siročad, nećete ostati sami, jer pred njim je sada Veliki petak. Pred njim je muka, smrt na križu. On ohrabruje učenike. A učenici sigurno nekako se snebivaju, u strahu su se pitali što će sada zapravo se dogoditi. I znamo što se je dogodilo, isto tako znamo kako su se učenici prestrašili i razbježali. Kako su mislili, ipak je sada sve gotovo, više ničega nema. Obećavao je puno toga, a sada uhvaćen, optužen, raspet na križu, umro, stavljen u grob, gotovo. To je završetak, tako se nama ljudima čini i danas. To mi iz iskustva znamo, kada netko umre, stavimo ga u grob, on se vraća u zemlju odakle je uzet i to je njegov završetak ovdje na zemlji. Sigurno da je Isusa, da su se učenici pokolebali u nekakvoj svojoj ljubavi prema Isusu, a on govori o tome: ali ako budete vršili moje zapovjedi, to će biti znak da me ljubite, to će biti znak da ste moji prijatelji. U ovim danima nakon Uskrsa, prema blagdanu duhova, upravo neprestano slušamo i čitamo te odlomke Svetoga pisma kojima se vidi kako se crkva rađala, kako je rasla vjera među učenicima. Vjera koja se na neki način i mijenja. U početku oni imaju neka svoja razmišljanja, ljudska, a onda treba se sada preobraziti, treba usvojiti ono što im je Isus govorio. Treba prepoznati njegove riječi koje im je govorio da se one zaista ostvaruju. To je bio jedan proces rađanja vjere i rađanja crkve. To rađanje crkve i vjere nije bilo bez teškoća. Sjetimo se i apostola Tome koji je rekao: ja neću vjerovati. Sjetimo se dvojice učenika koji idu u Emaus, Isus ide zajedno s njima, oni ga ne prepoznaju. Kao da su zaboravili sve ono što je on govorio, tek na kraju kada im je razlomio kruh, onda su im se otvorile oči vjere. I tako se rađala vjera među učenicima, rađala se vjera u onom vremenu kada su mnogi prihvaćali istinu da Isus je živ, da je uskrsno, da nije ostao u grobu, ali tu vjeru prihvaćaju neki. Neki drugi su rekli: to je laž, nije uskrsno. Učenici su ukrali njegovo tijelo, nekamo ga sakrili, sada šire laži da je uskrsno. Neki treći vjerojatno uopće nisu bili zainteresirani za to. Bio je to neki događaj koji se prepričavao jedno vrijeme, a onda opet idu oni svaki u svoj svagdanji život, bave se svojim svagdanjim poslovima i vjera ih se zapravo, i taj čovjek Isus Krist se ne dotiče. Kada tako razmišljamo o vjeri, onda moramo vidjeti da je to jedan proces kroz svih ovih 20 stoljeća povijesti crkve. Da neprestano ima onih koji će vjerovati, koji će se barem truditi nekako vidjeti što znači to vjerovati Isusu Kristu. Bit će onih koji će kazati: pa to vam danas više nije, danas se to više, to je nešto iz nekih prošlih stoljeća, to je nešto zaostalo, konzervativno, nešto što ne priliči 21. stoljeću. A biti će opet i oni treći koji će kazati: ma možda je istina, možda nije, ali zapravo mene se to ne dotiče. Ja imam neki svoj život kojega živim onako kako ja mislim da je najbolje. Živim svoj osobni život. Moramo razmišljati o tome kako je vjera u Isusa nastala, kako je ona se događala kroz svih ovih 20 stoljeća, da kako da bismo onda i sami ušli u pitanje vjere i pitali sami sebe:
a kakva je moja vjera? Kako sam ja tu svoju vjeru primio? Kako je živim? I kad bismo sada pravili neke ankete među vama, kad bi vas pitao kako ste doživjeli, primili vjeru, možda bi velika većina vas rekla, pa to mi je moje mame, moje majke. Moja majka me je učila, usadila mi upravo vjeru i kao dio tradicije, ali kao i osobnu vjeru koja je ona sigurno onda i svojim životom pokazivala. To je, ja bih rekao, nekako redoviti put kako se vjera prenosi, kako se vjera svjedoči i na poseban način majka koja nas je rodila, majka koja nas je hranila, koja nas je učila hodati, učila nas je sigurno i činiti prve korake u vjeri. Na način kako smo mi to tada mogli razumjeti, shvatiti, ma gotovo poput učenika koji nisu razumjeli sve na početku. Nisu znali što to Isus sada govori o tome, što će se s njime dogoditi. Ali onda im kaže, ali doći će, ja ću vam poslati svojega duha, on će vas poučavati. I zato ti prvi poticaji vjere naše majke, naših roditelja su sjeme koje se stavlja da bi donijelo plod. Sjeme, evo vidimo i sami kakve su vremenske prilike, ako bude previše vlage, sjeme neće moći rasti, ako ne bude i sunca. Sjeme treba i toplinu, tako i čovjek treba uvjete da bi to sjeme raslo, sjeme vjere, a to je onda obitelj, to je ponajprije majka koja se brine za svoju djecu u svakom uzrastu, tako i sigurno u rastu vjere. I vjera je usađena, ali nju treba dalje pratiti. Ponekad sretnem ljude, odrasle, koji se sjećaju svojega djetinjstva, koji kažu, bio sam na prvoj pričesti, bio sam na krizmi, čak sam bio ministrant, a onda čovjek i pita, a dobro, a sada? Imate 50 godina, 60, šta sada? A sada ne. Sada ja to nemam više vremena. To sada više nije moderno ići u crkvu. To se danas zapravo ne isplati. Što ja imam od toga? Što ja imam od toga? Dakle, pitanje vjere sigurno mogu biti u temeljima, mogu rasti, mogu stagnirati, mogu i nestati. Vjera može i nestati, ali ne samo sjećanje, nego život po vjeri. Mi smo danas blagoslovili bistu majke Barbare, majke našega blaženoga Alojzija Stepinca. Ma željeli smo staviti upravo taj njezin spomenik, ne samo sjećanje na nju, nego sjećanje na sve naše majke. Upravo da se sjetimo te majčine ljubavi prema nama, djeci, majke koje su nas rodile, odgajale, koje su bile zajedno s nama, a vjerujemo da te naše majke su prispjele u život vječni i da nas tamo prate. I zato se mi njih sjećamo i u našim molitvama, u našim svetim misama. Jednostavno sjećamo se svojih majki koje su nam darovali život, ali su nam dale i poticaj i život u vjeri. Majka blaženog Alojzija, Barbara, rodila je osmero djece, prihvatila još četvero djece iz prvoga braka, dakle 12 djece koje je odgajala, ali ona je u svojem malom Lojzeku nešto osjetila. Teško je nama reći danas što je to bilo, ali ako je ona za njega posebno molila, ako se posebno žrtvovala, posebno postila, onda vjerujemo da taj majčinski osjećaj u sebi imao neku slutnju, da je to jedno posebno dijete, ali dijete koje treba na poseban način pratiti svojim molitvama. I to je činila na poseban način onda kada je krenuo putem svećeništva i kada je postao biskup i na kraju rekla je, i on rekao, evo sad treba još više moliti. Ne može prestati onda kad je bio dijete, nego i onda kada je odrastao, kada je prolazio kroz sve ono, kroz život što mi svi dobro znamo, da sada ne ponavljamo, ali znamo kroz kakve je sve
teškoće i križeve prolazio, bila mu je potrebna majčina molitva. Pa i onda, kada su se vidjeli 1947. koji mjesec prije njezine smrti, kada ga je posjetila u Lepoglavi, sigurno da je i taj razgovor bio upravo u tom smislu, kako ona i dalje za njega moli, kako je s njim, kako te majčine molitve itekako su važne. I upravo na jednoj sličici koju ćete dobiti na kraju zapisane su njegove riječi, kako je važna majčina molitva i majčin blagoslov za svako dijete. Mjesec je svibanj, evo posebno častimo i slavimo majčin dan. Sjećamo se mjeseca svibnja u godinama kada je ovdje bio blaženi Lojzije Stepinac od 1951. do 1960. kada smo svaku večer ovdje pevali litanije Majke Božje, kada nam je on uputio svakog dana propovijed, kada nas je poticao upravo na čašćenje blažene djevice Marije koju on neprestano častio. U njegovoj sobi možete vidjeti jednu sliku koju je majka Barbara donijela kao miras u obitelj Stepinac i sigurno da je ta slika već u djetinjstvu, tu sliku već u djetinjstvu Alojzije upijao kao posebno štovanje blažene djevice Marije, a kada je došao iz Lepoglave u Krašić, u zatvor, donesena mu je ta slika iz roditeljske kuće i ona mu je bila iznad kreveta. Na toj slici bilo je i svjetlo koje je svijetlilo, koje ga je sigurno podsjećalo na poseban način i na njegovu majku koja je donijela tu sliku, isto tako na nebesku majku Mariju. Evo danas želimo zaista ujediniti puno toga u naše razmišljanje, naše molitve i kada postavljamo ovu biskup Barbare Stepinac, onda želimo naglasiti upravo tu vrijednost majčinstva, koja danas možda nije, ne naglašava se ta vrijednost, ali ja mislim da kada bi trebalo nekako sve vrijednosti poredati, da bi majčinstvo, jer to je izvor života, majčinstvo bi nekako trebalo biti na prvom mjestu. Ne samo rađanje, ne samo rođenje, nego onda odgoj, onda utiskivanje onih osnovnih kršćanskih načela u dušu djeteta. Jer ta načela se teško mogu izbrisati. Ono što se dogodi u tom ranom djetinjstvu i molitve i primjer majke, to ostaje. Bez obzira što čovjek može kasnije nekada i odlutati, isto tako možemo često puta i susresti ljude koji će se sjetiti i u dubokoj starosti svoje majke. One koja ga je rodila, koja se sjeća, koja se žrtvovala za njega. Često puta se ljudi na neki način i kaju što nisu bili na neki način više zahvalni svojoj majci koja mu je dala život, koja ga je odgajala. Evo zato, postavljajući danas ovaj spomenik majke blaženog Alojzija, neka to bude zapravo spomenik svim našim majkama, neka bude podsjetnik da budemo majkama zahvalni i da se sjetimo onoga što su nam one utiskivale u naše duše, da je to bilo iz velike ljubavi prema nama. Željeli su nama dobro. Ponekad se dakako dogodi i razni sukobi kada čovjek odlazi, kada misli da ono što je čuo u roditeljskom domu, da je to možda nešto što je zastarjelo, a mi smo sada u nekom novom, suvremenom svijetu, ali to su te vrijednosti, temeljne vrijednosti koje zaista mogu čovjeka pratiti i čovjeka kao osobu, kao pojedinca, ali isto tako i sve nas kao pripadnike jedne zajednice, jedne obitelji, jedne župe i našeg hrvatskog naroda, za kojega se ovih dana na poseban način sjećamo i svi oni tragedija koje su doživjeli i kolike su majke tada nosile taj teški križ onih koji su nestali, koji su bili mučeni,
Sigurno da je majka Barbara teško podnijela kada je vidjela da njezin sin stoji na sudu u Zagrebu, da ga krivo osuđuju. Sigurno je prolila mnoge suze, ali i mnoge molitve za svojega sina da bi izdržao. I sigurno da njegovu svetost možemo zahvaliti i svetosti njegove majke, koja ga je pratila svojim molitvama i koje je on bio duboko zahvalan. Zato i mi, slaveći danas i Majčin dan, budemo zahvalni svojim majkama koje su nas rodile, odgajale, da ih se sjetimo i ovdje na zemlji, ali da ih se sjetimo i u našim molitvama, jer vjerujemo da su zaslužile biti u onome Isusu uskrsnome kojemu su vjerovale. Mi želimo ići tim putem i mi želimo u ovom uskrsnom vremenu učvrstiti svoju vjeru i ići onim putem na koji su nas uputile naše majke, a mi smo prihvaćali. Mi dalje rastemo, mi smo uvijek njihova djeca, ali odrastemo. Nismo više ona mala djeca koja treba učiti hodati, govoriti, moliti. To mi možemo sami. I najveća zahvala majkama sigurno je ona kada vide da su im djeca dobro, da su zahvalna, da idu pravim putem, to je njima najveća zahvala. Zato i mi, ohrabreni tim molitvama naših majki, hrabro idemo onim putem koji su išli učenici, koji su bili sa Isusom, koji su bili u strahu. Bojali su se, što će biti sada, on odlazi. Ne bojte se, ja ću biti s vama, ja ću vam slati svojega duha. I to je taj duh Isusa Krista koji nas okuplja da bismo zajedno čuli što nam Bog govori danas. Isti govor kao i onda, ali uvijek novi. Uvijek živi govor koji je upućen nama koji živimo ovdje na zemlji, naš zemaljski ljudski život. Amen. Ispovjedimo sada svoju vjeru. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedino rođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, isto bitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas, ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučeni pokopan i uskrsno treći dan po Svetom Pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve i njegovu kraljestvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i život Oca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu i ispovijedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Kao braća i sestre jednoga Oca na nebesima, obratimo mu se smjernom molitvom, proseći dar obećanoga duha, molimo zajedno, Gospodine, usliši nas. Daruj, Oče, svojoj crkvi duha mudrosti i snage da ispuni poslanje za spasenje svih ljudi. Molimo te. Gospodine, usliši nas.
Učini, Gospodine, sve službenike svoje crkve vjernim slugama Tvoga i Kristovog Duha Svetoga. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Pomaži, Bože, odgovornima u javnom i društvenom životu, u zalaganju za mir u svijetu i opće dobro. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Vrati, Oče, radost svoga spasenja svim ljudima koji su ranjeni teškim grijehom koji su počinili. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Očisti, Gospodine, naša srca od svake sebičnosti, sebeljublja i oholosti, te nas otvori daru duha, graditelja zajedništva. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Primi, Bože, u svoje krilo našu pokojnu braću i sestre, da te sa svetima slave bez prestanka. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, svojim si duhom stvorio svijet, a kruna stvaranja je čovjek što si ga stvorio na svoju sliku. Daj nam snagu istoga duha da se u hrvatskome društvu zauzimamo za otajstvo ljudskog života i za dostojanstvo čovjeka od začeća do naravne smrti. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, ti si gospodar života. Povjeravamo ti naše obitelji, njihove radosti i boli, napose starije, bolesne i osamljene. Svojim duhom nadahnju njihove bližnje i jače ih da budu velikodušni u brizi o starijima i bolesnima, sve do naravne smrti. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Usliši, Oče, naše prošnje i obnovi nas Duhom Svetim, da milost uskrsnuća Tvoga Sina u nama bude trajno prisutna i djelatna, to te molimo po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Thank you.
Dozvolite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućemu. Gospodine, nek se s prinosom ove žrtve vinek tebi naša molitva. Očisti nas svojom milošću i uskladi nam srce s tajstvima tvoje velike ljubavi. Po Kristu Gospodinu naše. Amen. Gospodin s vama. Pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi. Gospodine sveti oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem gospodinu, po njemu se za vječni život rađaju djeca svjetla, i vjernima se otvaraju rajske dveri, jer naša je smrt iskupljena smrću njegovom, a u njegovu uskrsnuću i naš je život uskrsnuo. Stoga sa svijet na krugu zemaljskom klikče zanosnom vazmenom radošću, a i višnje sile s njim anđeoske vlasti zajedno pjevaju pjesmu tvoje slave, govoreći bez prestanka. Sljedeći dakle spomen smrti uskrsnuća, u istinu sveci gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv gospodina našega, Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati.
Isto tako, pošto večeraše, uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kaleš spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta usavrši u ljubavi zajedno sa papom našim Franjom, biskupom našim Draženom, ovdje prisutnim biskupom Josipom i sveokupnim svećenstvom. Spomeni se, Gospodine, i slugu i službenica svojih, pokojne Bosiljke Matoš, pokojne Klare Klarić, pokojne Marije Brebrić, pokojnog Jasmina Stavrosa i sve one koje si s ovoga svijeta pozvao k sebi. Daj da oni koji su krštenjem urasli u smrt Tvoga Sina postanu i dionicima njegovog uskrsnuća. Spomeni se naše braće i sestara koji usnušu nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvojom smilovanju, privedi svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnog života. S blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima, mučenikom blaženim biskupom Alojzijem i svim svetima, koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu tako.
nas molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruje mir i jedinstvo, kako je volja tvoja, koji živiš i kralješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vas da s vama. Pružite mir jedni drugima. Jaganjca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago pozvanima na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječi i ozdravit će duša moja. Svetu pričest ovdje će dijeliti dvojica svećenika, jedan ispod kora i jedan gore na koru. Oh, yeah.
svim svojim djelima. Gospodin podupire sve koji po srću i pognute on uspravlja. Oči svi uprte su u te, ti Bože daješ sve što trebaju u pravo vrijeme i otvaraš svoju ruku i beskrajnom blagošću sve što živi. Oči svi u tebe su uprte, tim hranu daješ u pravo vrijeme. Ti otvaraš ruku svoju, do mile volje sitiš sve živo. Oči svi uprte su u te, ti Bože daješ sve što trebaju u pravo vrijeme i otvaraš svoju ruku i beskrajnom blagošću sitiš sve što živi. Molimo se, svemogući vječni Bože, ti nas Hristovim uskrsnućem obnavljaš za vječni život.
Umnoži u nama plod vazmenog tajstva i uli nam u srce snagu ove spasonosne hrane. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Izvolite sjesti. Neka je hvala i slava Trojedinom Bogu, Ocu i Sinu i Duhu Svetomu na ovome prekrasnome danu da slavimo svetu misu u crkvi Presvetoga Trojstva, kako nas Bog blagoslivlja i ovom kišom, kao da i On sam želi blagosloviti ovu bistu, kip majke Barbare. Hvala našemu velikome hrvatskome svecu, mučeniku vjere, Alojziju Stepincu, i hvala dragoj majci Barbari, koja nam je rodila Alojzija Stepinca i zajedno sa svojim mužem Josipom odgojila ga u vjeri. Čestitam, braćo i sestre, svima vama, dragim majkama, vaš dan i one koje nas gledaju doma ispred svojih televizijskih prijamnika putem naše drage Laudato obiteljske televizije ili onim majkama koje nas slušaju preko našeg hrvatskog katoličkog radija. Čestitam također i svima onima koji nose prekrasno ime Matija, jer ujedno danas crkva i slavi svetog apostola Matiju, pa neka je i svima njima sretan i od Boga blagoslovljen današnji dan i njihov imendan. Hvala vama, dragi hodočasnici, koji ste došli iz raznih dijelova naše domovine. Hvala i vama, dragi župljani, župe Krašić, župe Oštrc, župe Gornje Prekrižje. Hvala i Old Timer klubu Samobor koji su s nama danas ovdje. Hvala našoj općini Krašić, evo, na svemu što se uključila ovih dana. Na osobit način hvala našim zborovima na ovom prekrasnom pjevanju, na svim probama koje su oni utkali, evo, u ovaj današnji dan zboru župe Krašić i zboru župe Oštrc. Posebna hvala ide našim dragim mladim studentima Muzičke akademije u Zagrebu, našem kvintetu, brasu, dečkima na puhačkim instrumentima, kako su nam uljepšali i uljepšavaju i još će uljepšavati ovaj dan. Hvala i našim dragim mladićima, momcima iz Draganića, vokalnoj muškoj skupini Borsa 1862. Hvala dragim časnim sestrama, služavkama maloga Isusa, koje djeluju u našoj župi, našoj sestri Valeriji, sestri Bernardici, sestri Gabrijeli, a poseban pozdrav našoj sestri Katarini, koja je domaća kćer iz naše župe i koja nam je danas došla uljepšati ovaj dan. Hvala joj što je ona došla i što je ovdje s nama. Posebna hvala ide našem kulturno-umjetničkom društvu Josip Torbar, našim dragim prvopričesnicima koji su ovako lijepo obučeni i koji su nam imali lijepu recitaciju, ženama, majkama, bakama iz Brezarića koje su otkrile spomenik majici Barbari. Evo, hvala našim lektoricama, čitačicama koje se spremaju uskoro primiti sakramenat svete potvrde. Hvala našim bogoslovima Varaždinske i Zadarske biskupije, našim ministrantima iz župe Krašić i ministrantima iz župe Oštrc. Hvala našem dobrovoljnom vatrogasnom društvu, evo, iz Krašića, našim dragim vatrogascima. S nama su također ovdje i svećenici, zlatomisnici, naš domaći sin Gojislav Kovačić koji nam je navijestio sveto evanđelje,
Zatim je ovdje s nama Josip Jakovčić, dugogodišnji susjedni župnik u našem Ozlju. Ispovjedao je naš pastoralni pomoćnik Juraj Prelec. A evo svim ovim zborovima i kvintetom i klapom ravnao je naš maestro, svećenik Zagrebačke nadbiskupije Ivan Bingula, koji je na studiju crkvene glazbe u našem Beču. Evo, braćo i sestre, dobit ćemo, odnosno dobili ste već u ruke ovu prekrasnu knjižicu, odnosno sliku Kipec majke Barbare i iza natpis kojega moram s vama ovdje pročitati na glas, kako je blaženi Alojzije Stepinac govorio i zapisao o svojoj majici. I kad sam postao svećenik, ona i dalje moli i posti, a sada na nahanu da budem dobar svećenik. I dalje, kad sam bio biskup, ona ne prestaje sa svojim zavjetom sve do svoje smrti. Velika je moć majčine molitve i njezinog blagoslova. Ovo je zapisano u dnevniku župnika Josipa Vranekovića na stranici 62. Evo, neka vam ova slika bude uspomena vama majkama da se uvijek molite za svoju djecu. A sada, braćo i sestre, želim pozvati upravo majku Barbaru, koja ima sina svećenika, da preda jedan poklon onome koji je ovo sve inicirao, a to je naš dragi samozatajni ponizni biskup Josip Mrzljak. Evo, želimo mu predati jedan dar, opet jednu bistu sveca, velikoga sveca i ljubitelja hrvatskog naroda, prvi odljev 1/1, bistu svetoga pape Ivana Pavla II. I baš mi je na početku mi se rekao, kada smo mu stavljali ovaj križ, pektoral na misnicu, evo, ovaj križ u svojim rukama držao je sveti papa Ivan Pavao II. Oče biskupe, u znak zahvalnosti za sve što činite za svoj Krašić, primite ovaj mali znak pažnje, bistu svetoga pape Ivana Pavla II. Od majke Barbare. Evo, ovo je samo i poticaj i drugim majkama da, evo, ove ministranti koji su bliže ovdje uz crkvu, ovdje uz oltar, da se i dalje mole, pa možda i njihov sin jednoga dana bude u bogosloviji i, evo, postane svećenikom. Možemo sada otvoriti svoje preklopnike i zajedno izmoliti molitvu za proglašenje svetim našega dragoga Alojzija Stepinca. Molimo zajedno. Gospodine Bože, izvore svetosti i milosti, blaženoga Alojzija, pastira i mučenika, pozvao si da te služi kao navjestitelj i branitelj istine i kao hrabri svjedok vjernosti crkve. Posljedno svoje riječi i vođen duhom tvoje ljubavi, zauzimao se da se oblašenje besprevene, ostavio nam je divan svjedlo čiste savjesti, pouzdanja u tebe i ustrajnosti u trpljenju. Ponizno te molimo da nas obdariš svojom milošću, te blaženog Alojzija ubrojiš među svece sveopće crkve, da bismo ga mogli još predanije slijediti i uteći se njegovom moćnom zagovoru u svojim životnim potrebama. Po njegovom molitvama jače proročki glas crkve, koji živi nadu u dolazak Tvoga kraljestva, praćen blizinom i utjehom blažene Jezice Marije, majke i kraljice jednoga ti naroda. Po Kristu gospodinu našemu. Blaženi Alojzije Stepinče,
Za domaće Župljane, Župe Krašić i Oštrc i Gornje Prekrižje, svi oglasi nalaze se u župnom listiću, pa si lijepo nakon mise uzmite i ponesite sa sobom. A sada pozdravimo našu dragu nebesku majku. Veseli se, radoj, Djevice Mario, aleluja. Jer je u srcu Gospodinu istinu, aleluja. Pomolimo se, Bože, koji si se udostoj razveseliti svijet, uskrsnućem svoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista, daj, molimo te, da po njegovoj majci, Djevici Mariji, postignemo radosti vječnoga života, po istom Kristu, Gospodinu našem. Amen. I na kraju zazivamo Boži blagoslov. Mi nosimo dio ove svete mise, kako su i naši stari znali reći kad su dolazili iz crkve, dao vam Bog dio te svete mise. Mi nosimo dijelove svete mise u naš osobni život, u naše obitelji, naša radna mjesta, kamo god idemo, mi nosimo taj blagoslov kojega od srca na sve vas zazivam. Gospodin s vama. Budi ime Gospodnje blagoslovljeno. Će naša u imenu Gospodina, koji je svoje nebo i zemlju. Blagoslovio vas svemogući Bog,
Otac i Sin i Duh Sveti. Amen.